Aleksandar Vučić je u svom sinoćem gostovanju iznova pokazao koliko je neozbiljan državnik i političar kada je navodio šta je radio u nekakvim privatnim susretima sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, kada ga on gostio u svojoj kući, kako je to izgledalo, što se jednostavno ne radi. Ja sam dobio toliko vređanja sa njegove strane kako sam nekakav mali džokica koji je umislio da sad može da piše ruskom predsjedniku Putinu, ali zamislite kakav je on onda džokica kada sebi dozvoljava da priča šta se dešavalo u nekakvim privatnim susretima u porodičnoj kući Vladimira Putina ili gde ga je već ruski predsjednik ugostio kada je bio u Rusiji. Ja sam ipak samo jedan narodni poslanik, on je predsjednik države.